Što se tiče zakona o izbornim jedinicama, izbornog sustava, zakona o izborima zastupnika u Hrvatski sabor, svi ti zakoni, cijeli izborni sustav može se napraviti na tako dobar način da on stvarno nakon izbora odražava volju građana Republike Hrvatske. S njim se ne treba manipulirati i ne treba ga prekrajati da bi išao u korist jedne političke stranke. A to je ono što danas vidimo u ovom prijedlogu zakona kojeg je dao HDZ u raspravu. Mi smo predlagali nekoliko puta u različitim sazivima Hrvatskog sabora sve ove prijedloge zakona. Izborne jedinice na ovakav način skrojene, na ovakav način prekrajane, gdje ne prate administrativne granice što je predložio Ustavni sud, gdje je sam proces donošenja zakona je bio politiziran, a Ustavni sud je predložio da bude depolitiziran. Ustavni sud je također predložio da u to bude uključena struka. Mi danas ne znamo tko je pisao taj zakon, čak što više svi profesori ustavnog prava sa svih pravnih fakulteta Republike Hrvatske osudili su najoštrije ovakav prijedlog zakona i rekli da je on neustavan, nezakonit, da je nevaljao i da se mora promijeniti. Mi ovakav zakon ne možemo podržati. A ono što mislim da se može napraviti, i nitko im nije kriv za vremenski cajtnot u koji su sami sebe doveli, jer su 3,5 godine samo u ovom sazivu na vlasti. Imali su 3,5 godine da to promijene. Mogli su donijeti izborne jedinice na način da ih bude 6 ili 1 ili 6, ali da bude razmjeran sustav. Mogli su promijeniti izborni sustav da date 3 preferencijalna glasa pa da stvarno građani mogu birati imenom i prezmenom saborske zastupnike. Mogli su uvesti elektroničko i dopisno glasovanje. Pa biste na takav način potaknuli što više ljudi da izađu, da glasuju na izborima, da vlast koju obnašaju ovi ljudi bude stvarno legitimna, bude ona koju građani žele. Danas ništa od toga nije slučaj. A kruna svega što su oni predložili je da sadašnji prijedlog zakona temeljen je na podlozi registra birača gdje ima 500 000 više odraslih ljudi nego što ih ima na popisu stanovništva iz 2021. Prevedeno, 500 000 više listića na izborima nego što ih treba biti. Sad neka građani sami procjene tko će ispunjavati tih 500 000 listića, ljudi koji nemaju prebivalište, nemaju osobnu iskaznicu, nema ih u Hrvatskoj. Tih ljudi na koje oni računaju, po kojem su kreirali ovaj zakon, njih nema u Hrvatskoj, nema ih na popisu stanovništva. Treba li nešto više od toga?